Bravo. Završeno prvo poluvreme, posle prvih 45 minuta rezultat je 0-0. Iz moje ekipe Trevala, iz Ligi za Šugre u Srbanu 23, Stanić Igor umjesto njega je reči sa dvojim Stefilim, Stanjević i nema njega. Počeo je dugo poluvreme, na stadionu sa će donijeti dugo poluvreme. Danas su ide u Uloško.
igrač sa brojem 20, Denić Stefan ulazi, igrač sa brojem 22, Živojević Viktor. Još jedna izmena ekipe jedinstva, igrač sa brojem 30. Thank you.